Jesmo li svjesni da živimo u zemlji iznimne ljepote? Zemlji koja nam svakodnevno poklanja svoje more, rijeke, planine, ravnice. Zemlji u kojoj smo okruženi još uvijek velikim dijelom očuvane prirode, raznovrsnih biljnih i životinskih vrsta, u kojoj imamo mogućnost udisati svježi zrak i jesti zdrave plodove prirode. Razmišljamo li ikada da ovo što je nama uobičajeno je zapravo najveći dar i privilegija koju ne uživaju svi stanovnici ovog planeta? Jesmo li svjesni krhkosti ovog prekrasnog svijeta u kojem živimo? Jesmo li svjesni krhkosti vlastitog života? Jer za zdravlje koje danas možda imamo, nemamo garanciju da će vječno trajati. Ono nam nije dano kao privilegija za koju ne moramo ništa napraviti da bi ga sačuvali, održali, poboljšali. Svi naši ciljevi, ma koliko veliki oni bili, počinju s našim zdravljem. Jesmo li spremni okrenuti kormilo i skrenuti s puta štetnih navika prema kvalitetnijem, zdravijem, dugoročnijem životu? Vrijeme za procjenu onoga što radimo po pitanju svoga zdravlja je sada. Statistika od preko 22.000 novooboljelih i preko 14.000 smrti od raka godišnje govore nam da je zadnji trenutak da se upale svi alarmi. Mi imamo izbor promijeniti sebe i svijet oko sebe. Imamo izbor ako svi zajedno udružimo snage u borbi protiv najopakije bolesti koja nam u našoj prelijepoj zemlji u razdoblju od sljedećih 10 godina prijeti oduzeti živote ogromnom broju građana. Prijeti nam kataklizmom poput nestanka jednog velikog grada veličine Rijeke. Ljudi koji brinu o našem zdravlju, naši liječnici, znanstvenici, sestre, inženjeri, tehničari, medicinsko osoblje, znaju da možemo i moramo bolje, ali moramo svi zajedno, svi segmenti društva i svatko od nas ponaosob. Moramo bolje, odgovornije, odlučnije. Zato vjerujemo da je nacionalni program protiv raka pitanje opstanka nacije i naša očekivanja od njega su velika i zahtjevna. Imamo znanje, imamo volju. Od nacionalnog plana protiv raka očekujem da nam omogući da to i pokažemo. Naravno u svojoj domovini i da jedno možemo reći vrijedilo je ostati. Uspješno sam liječen ovdje na onkologiji. Od plana očekujem da potakne ljude da idu na preventivne preglede kako bi izlječenje bilo uspješno kao u mom slučaju. Nažalost, ja sam ušao u statističku brojku oboljelih od karcinoma debeloga crijeva. A kako sam doznao da imam karcinom, zahvaljujući nacionalnom programu za otkrivanje, ranog otkrivanja raka debeloga crijeva. Onkološki bolesnici u Hrvatskoj imaju pravo na najbolje liječenje, te nacionalni plan za borbu protiv raka predstavlja idealnu platformu za to. Ja sam Jelena Radić i liječim se na klinici za onkologiju. Od nacionalnog plana protiv raka očekujem kvalitetnu zdravstvenu skrb i ne samo u bolnici jer nam je tu omogućena, nego i u zajednici, što bi uključivalo psihološku potporu, rehabilitaciju te kontrole nakon izlječenja. Nacionalni plan osobno za mene znači čvrsti most između nas osoblja, pacijenta, njegove obitelji i državne institucije. U Hrvatskoj želim ostati raditi jer je to moja moralna odgovornost. Nacionalni plan za mene kao pacijenta znači sigurnost u liječenju i nadu u budućnost. Od ovog plana očekujem da svi pacijenti, neovisno o mjestu prebivališta, imaju jednaku mogućnost i modalitet liječenja. Od plana očekujem da nam se vrednuje stečeno znanje te da ga kvalitetno primjenjujemo u našem svakodnevnom životu na dobrobit svih nas. Imala sam sreće što radim u firmi koja je omogućila sistematski pregled, tako da sam u ranoj fazi dijagnosticirala samo ovaj proces, što mi omogućilo brže i jednostavnije liječenje. Kao onkološki pacijent očekujem suradnju svih liječnika pri određivanju terapije kako bi za nas odredili najbolju terapiju. Nacionalnim planom protiv raka na godišnjoj razini možemo spasiti 5 do 7 tisuća ljudskih života. Pitate se da li nam je i dalje potreban nacionalni plan protiv raka. Da, očajnički nam je potreban. Trenutak za novi početak sigurnijeg, zdravijeg, kvalitetnijeg, sretnijeg života je sada. I u našim je rukama da ga osiguramo za sebe i za opstojnost našeg naroda.